Čak 16 lokalnih akcijskih mjera provedeno je u prošloj godini. Upravo na njih iz županijskog proračuna za poljoprivredu izdvojeno je 74% od ukupnih sredstava. Više od 650 tisuća kuna uloženo je u rad Centra za biotehnološki razvoj, a podrška udrugama ističu u županiji dokaz je da lokalne potpore imaju važan karakter. I u 16. godini to smo manifestirali na potporama radu udruga, potpora osnivanju novih udruga, pripreme njihovih projekata za kandidiranje, odnosno aplikacija na neke pojedine nove natječaje. I evo, ponosan sam što već danas mogu reći da smo cijelu tu poziciju sa 200 tisuća kuna u potpunosti iskoristili. Iako nije riječ o velikim iznosima, oni su smatra odskočna daska prema prijavama na puno vrijednije natječaje ministarstva i europskih fondova. Potpore koja u konačnici imala cilj da će danas evo, uz pomoć toga novca pojedine udruge aplicirati svoje programe na natječaje i gdje će na račun tih naših potencijalnih novaca, tih planiranih i realiziranih 3 milijuna kuna možda povući po desetke puta i više novaca. Značajna je bila i potpora lagovima, a velika je stvar učinjena za lovce. Svim 25 našim lovozakupnicima zajedničkih lovišta u duhu zakona, u duhu propisanih procedura omogućili novo 10-godišnje gospodarenje i da smo na kraju kroz natječaj koji je bio raspisan za poticanje rada udruga, a prema prihvatljivim ulaganjima koje su predložili lovci, dakle putem izvršnog odbora Županijskog lovačkog saveza, lovačkoj populaciji na njihove račune vratili 550 tisuća kuna. Preostalih 26% proračuna otišlo je na edukacije, promocije gospodarske manifestacije te na aktivnosti vodnog gospodarstva. To je jedna kategorija koja je očito u trendu ovog novog vremena. S jedne strane imamo tu praćenje županija u smislu potpore izradi projektne dokumentacije budućih javnih sustava navodnjavanja. I evo u protekle godini smo za ovu poziciju izdvojili za ova naša tri buduća javna sustava, dakle počeo od Orubice do Slobodnice i Orijovca 400 tisuća kuna. U granicama mogućnosti dodaje pratili su i sustav kanalske mreže koja je važan dio održavanja primarne poljoprivredne proizvodnje. 2017. godina za poljoprivrednike će zasigurno ponovno biti neizvjesna. Zato je županijskim proračunom za njihov opstanak i razvoj izdvojeno 3,5 milijuna kuna, pola milijuna više nego prošle godine.